Ja sam znao da ću svoj ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Mi smo Hrvatska vojska. Spisujemo našu priču. Priču o maloj, al preljepoj zemlji, duge, burne prošlosti i vojničke tradicije. Održali smo se kroz povijest, u inat svima. Počeli smo ni od čega, no vjerovali smo u sebe, u svoje vodstvo, u budućnost, u slobodu. Pobjedili smo u Domovinskom ratu, izvojevali mnoge bitke. Rasli smo u ratu, izgrađivali se u miru, obučavali se, opremali, modernizirali. Izgradili se u moćnu vojsku koja zna, hoće, može, koja ulijeva povjerenje, koja plijeni pozornost. Znate li u čemu je naš uspjeh? Naša snaga nije samo u našem oružju, njegovoj moći i snazi. Ona je u našim vojnicima, našem vojničkom duhu, našoj ljubavi prema domovini, našoj želji za slobodom, za neovisnošću. Mi smo potekli iz naroda i tu smo za narod. Mi čuvamo naš dom, naše predivno more, otoke, ravnice i planine, naše nebo, svaki ljudski život. Za nas nema nepremostivih prepreka. Mi gradimo, pomažemo, dajemo najbolje od sebe. Nama ništa nije teško, nijedna zadaća nije neizvediva. To je naša dužnost i naša obveza. Hrvatska vojska to radi s ljubavlju, odgovornošću, predanošću. Mi smo prisegnuli našim poginulim vitezovima, našem narodu, našoj Hrvatskoj, da ćemo s ponosom i dostojanstvom kročiti našim putem. Svaki naš vojnik, mornar, pilot, svaki dočasnik, časnik, djelatni ili u pričuvi, spreman je stati u obranu Hrvatske. Naša je čast služiti svojoj domovini. Naše zajedništvo i hrabrost, naša je snaga u svim izazovima. Stasali smo u vojsku koju cijene, uvažavaju, kojoj vjeruju. Ponosni smo na ono što smo postigli, što smo danas. Naše velike vojničke pobjede su iza nas, ali naši su temelji u njima. Mi smo ponosna, pobjednička Hrvatska vojska. Čestitamo vam Dan državnosti.